Dobar dan svima. Dotaknuo je gospodin, odnosno kolega Nikola Grmoja, važnu točku, a to je šutnja mađarske strane. I gotovo je nemoguće da strana koja ima upravljačku kontrolu i upravljačke mehanizme, da apsolutno ništa nije znala o tome. Mi ćemo to proširiti, dotaknut ćemo se i tema transfernih cijena, koje su poznati mehanizam da se manipulira preko računa dobiti i gubitka, gdje se na takav način onda smanjuje porezna osnovica i izvlači novac u MOL, odnosno Mađarsku, a možda je upravo i to novac s kom je onda MOL nedavno kupio i Lotusove kompanije po Poljskoj i na takav način se energetski dodatno osnažio u ovom dijelu Europe. Ovo će sigurno imati posljedice na inflaciju iz razloga što sada možete očekivati primjerice sindikate i njihove prosvjede gdje će se tražiti povećanja i plaća i mirovina i tako dalje, što će dodatno staviti pritisak na cijene i dakle sve one troškove koje će vlada morati plaćati. Ne samo građani kojima se moglo pomoći sa ovih milijardu kuna, moglo se pomoći i umirovljenicima. I mi ćemo vas podsjetiti da jedna od naših mjera bilo da se napravi indeksacija mirovina na razini stvarne razine inflacije, to je 20%, i upravo je ovo iznos kojim se moglo svim umirovljenicima pomoći da prebrode krizu. Ne samo to, ovo je upravo cijena koja se naplaćuje poduzetnicima, dakle ovih 11 puta viša cijena ova nabavna od ove prodajne koja se prodavala, to je upravo cijena koja se naplaćuje poduzetnicima koji su već sada počeli najavljivati ključ u bravu, što može dovesti do pada gospodarske aktivnosti koja se naziva recesija. Mi ćemo kao klub Mosta upozoriti dalje na još projekata u elektroenergetskom sustavu gdje se ne samo potencijalno nego krade novac. To su vam brojila u HEP-u o kojima smo govorili i javni natječaj i nabave gdje se izvlači novac iz HEP-a. To vam je sada hidrocentrala Kosin koja nakon ovih suša srednjeeuropskih rijeka još manje ima rezona za izgradnju, dakle nema nikakvog rezona za izgradnju takvog jednog zdanja gdje će se ponovno ukrasti milijarde i milijarde kuna na račun hrvatskih poreznih obveznika. Dakle, ono što sigurno tražimo jest da se preispita sve ove transakcije. Nadalje, i HEP isto treba preispitati, s obzirom da je dobio milijardu eura kredita da može kupovati plin po Europi i ko je bio zapravo taj finalni kupac i da li je možda transakcija da bismo onda taj plin koji se prodavao po međunarodnom tržištu onda trebali kupovati i puniti okoliš, onda imamo dvostruku krađu. Dakle, to su pitanja koja postavljamo. Tražimo smjenu vlade, tražimo smjenu nadzornog odbora, tražimo da se automatski povuku sva revizorska izvješća sa zagrebačke burze, jer ono je sramota da eksterni revizor nije vidio takve propuste, da interni revizor nije vidio propuste, da imate gubitak od milijardu i 300 milijuna kuna prethodne godine, a da sljedeće godine imate dobit od milijardu i pol, što je neto nekakav dobitak od skoro 200 milijuna kuna, da to uprava nije vidjela, to je sramota. Dakle, da se automatski povuku svi ti izvještaji i kao što je najavljeno za antikorupcijsko vijeće, osobno ćemo tražiti i na odboru za gospodarstvo i sastanke da relevantni ljudi dođu u Hrvatski sabor objasniti šta se tu dogodilo i da daju određene mjere i objašnjenja. Evo, toliko od mene.